Mlade osobe sa invaliditetom u Kaknju su dobile priliku koju su i mnogi ranije uskraćivali – zaposlenje. To je odlično. Ja ti kad možeš svojim rukama nešto zaraditi. Kolika je sreća doći do zaposlenja nakon godina skupljanja odbijenica na različitim konkursima za posao, uvjerila se porodica Brkić. Ovo mi je prvo radno iskustvo, radim sa odličnom ekipom. Tu sam oko mjesec dana. Kako je dobio posao, on je veselo, pjeva, sasvim drugo osjećano na njemu neku pozitivnu promjenu. Što je više posla, više osmijeha. Za mjesec dana ovaj kafić mnogima je postao omiljeno mjesto okupljanja. Naš cilj je da radimo sa osobama sa invaliditetom, da ih uključimo u sve životne sfere, da pokažemo da smo svi jednaki, da srušimo sve predrasude koje imamo. Ovakvi primjeri su rijetkost jer umjesto zabrane diskriminacije pri zapošljavanju zagarantovane konvencijom o pravima osoba s invaliditetom koju smo ratifikovali, njihov položaj sve je nezavidniji. Države potpisnice priznaju pravo na rad osobama s invaliditetom na ravnopravnoj osnovi s drugim osobama, što uključuje i pravo na mogućnost zarađivanja za život od slobodno izabranog ili prihvaćenog rada na tržištu. Zakonom o profesionalnoj rehabilitaciji, osposobljavanju i zapošljavanju osoba sa invaliditetom svaki poslodavac dužan je na 16 zaposlenih primiti jednu osobu sa invaliditetom. U suprotnom, obavezan je uplaćivati četvrtinu prosječne plate za njihovo zapošljavanje. Mislimo da bi se ostvari tim novce trebali da subvencioniraju invalidne osobe, ali ne kroz zapošljavanje, kroz projekte u zaštitnim radionicama, nego da mogu raditi kroz bilo kojeg poslodavca u privatnom ili javnom sektoru, u administraciji, nije važno, i da se to subvencionira u određenom iznosu. Intencija izmjena zakona koju pripremamo, da uradimo poboljšanje uvjeta da se oni zapošljavaju pod općim uvjetima, ne pod posebnim, ne u određenim poduzećima koja oni formiraju, nego da tamo gdje i mi tražimo posao da ga traže osobe s invaliditetom. Apsurdno, novca u fondu za zapošljavanje osoba s invaliditetom ima, ali nema dovoljno zainteresovanih za programe koje nude, ni poslodavaca, ni korisnika. Javni poziv koji je raspisan u vrijednosti od 6.400.000 konvertibilnih maraka za zapošljavanje osoba s invaliditetom. Mi već sada možemo vidjeti da možda i nećemo imati dovoljan broj osoba s invaliditetom koji su se javile. Poticaji koji se dodjeljuju mogu iznositi od 6.500 konvertibilnih maraka do 18.000 konvertibilnih maraka. I u tom slučaju poslodavac u stvari dobiva neka bespovratna sredstva kao poticaj da zaposli osobu s invaliditetom. Za razliku od većine proizvodnih kompanija, izvozno orijentisana za izradu namještaja prepoznala je prednost ovakvih programa. Širenjem poslovanja povećali su i broj zaposlenih osoba sa invaliditetom. U našoj kompaniji trenutno imamo 22 osobe sa invaliditetom, od čega je 17 osoba sa oštećenjem sluha. Znači sve, ne zaostaju ništa za ostalim radnicama, sve isto rade kao što svi rade, prebacuju normu. Osim što se zajedno uče o toleranciji, nije im stran ni znakovni jezik. Kažu da jedine razlike koje postoje su one na osnovu spola. I dobro te poračunjemo i nema problema. Ovdje sam jako zadovoljna. Sve dok ne budemo imali registar koliko poslodavaca izbjegava plaćati zakonsku obavezu Fondu za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje, a prava invalidnih osoba ne budu unaprijeđena u svim oblastima, diskriminacija će biti prisutna, a socijalni temelji BH društva poljuljani.